hvala vam što ste došli da s nama podijelite trenutak obilježavanja rođendana gospodina gradonačelnika preminulog Milana Bandića. Ono što u ovom trenutku bih htio s vama podijeliti, to je da, nažalost, evo, nije prošla ni godina dana od njegove smrti. Mi prvi put obilježavamo njegov rođendan u tim nesretnim okolnostima, žalostnim i tužnim. Meni osobno ono što je kroz glavu prolazi u ovakvim trenucima jeste naše veliko prijateljstvo od 30 i više godina, koje je bilo obilježeno i veselim i tužnim trenucima, i uspjesima i neuspjesima. Pun sam lijepih uspomena na vrijeme koje sam proveo s tim čovjekom, što me motivira da i u buduće poduzmem sve da i Stranka rada i solidarnosti ostane na političkoj sceni i da poluči rezultate, ako ne jednake, ako ne bolje, onda barem jednake kao što je i on sam nas učio, kao što smo radili. To je jedna besmislica koju, još jedna od niza besmislica koje je gradonačelnik Tomašević, nažalost, implementira na političku scenu.